Megane Grand Tour, kako u Renault nazivaju karavansku inačicu, u odnosu na prošlu generaciju povećao se u svim smjerovima. Nije to neko povećanje koje biste mogli odmah uočiti, jer radi se o 5 cm u dužini, odnosno u širini za pola, ali je niži za čak 6 cm. Pogled u unutrašnjost otkriva raskoš prostora, te možemo zaključiti kako je to zbog boljih ergonomskih rješenja. Sjedala su dobro oblikovana, a izrađena su u kombinaciji kože i kvalitetne tkanine. Na stražnjoj klupi ima prostora za koljena i ramena, a sjedala su solidnih dimenzija u sjedećem i dijelu naslona. Kupce karavana svakako najviše zanima prtljažni prostor. Prtljažnik Megane Grand Toura, zahvaljujući niskom utovarnom rubu, veoma je praktičan za upotrebu, a stražnja sjedala mogu se preklapati jednostavnim potezanjem ručice smještene u prtljažniku. Tada obujam raste s osnovnih 521 na 1504 litre, što nije rekord klase, ali ima solidnu nosivost koja iznosi 490 kg. Osim toga, treba uz utovarni rub od 59 cm pohvaliti mogućnost prijevoza predmeta širokih i do 110 cm, a preklapanjem suvozačkog sjedala mogu se ukrcati predmeti dužine i do 270 cm. U unutrašnjosti dominira veliki zaslon multimedijskog sustava kojim se upravlja dodirom, pa je za rukovanje tijekom vožnje potrebno dosta podešavanja, što može biti veoma nepraktično za ljude koji nisu navikli na to. Sve to upućuje kako je ova oprema namijenjena mlađoj populaciji. Ovaj multimedijski informacijski sustav AirLink 2 s uređajem Multisense nudi odabir nekog od 5 programa za definiranje brzine odziva na gas, jačine otpora na volanu, sintetičke promjene zvuka motora, dizajna instrumenata i boje unutrašnjeg osvjetljenja. Naš testni Renault Megane Grand Tour bio je opremljen dobro nam znanim i najčešće korištenim 1,5 litrenim dizelskim motorom od 110 konjskih snaga, koji nije namijenjen jurnjavi i sportskoj vožnji, o čemu najbolje govore podaci o ubrzanju, najvećoj brzini i okretnom momentu, koji su jako solidni, a još ih je moguće poboljšati pritiskom na sport način rada. Da se radi o modelu od kojeg očekujete udobnost, potvrđuje i ovjes koji tiho upija sve rupe i neravnine na asfaltu. Ne smijemo zaboraviti dobar 6-stupanjski ručni mjenjač koji je precizan, ali pomalo mekan i neosjetljiv. Renault Megane Grand Tour tipični je karavan koji izgleda moderno i dopadljivo obzirom na karoserijsku inačicu kojoj pripada. I ono što je najvažnije, veoma je funkcionalan i pruža dosta prostora za prijevoz prtljage i putnika.